1 do 81 kilograma. Na polovici smo, poštovani gledatelji, naše večerašnje priredbe. Pred nama prva borba za Golden Fight pojas u MMA-u do 70 kilograma. Pred nama meč između Nikole Jankovića i Ivana Nikolina. Ulazi u ring Ivan Nikolin, borac iz Srbije sa skorom od 2 pobjede, bez poraza u ovom profi dijelu karijere iz MMA tima Zovak. Ovdje jedan borac će ipak morati upisati prvi poraz, jer Nikolinov protivnik Nikola Janković ima također savršen skor 5 borbi, 5 pobjeda. Ulazi u ring 18-godišnji hrvatski borac Nikola Janković iz MMA tima Belišće. Kažem, savršen skor, 5 mečeva, 5 pobjeda, svih 5 prekidom. S druge strane, Ivan Nikolin nije jedan svoj meč otišao do kraja, odnosno svoja dva dosadašnja protivnika je pobjeđivao također prekidom. Ima 18 godina i ovo će biti njegova 6. profesionalna borba. Do sada je u svim borbama upisao pobjede. Molit ću u crnom kutu pozdravite
Nikolu Jankovića. Ovaj mladi dvojac ne zna za poraz. Do sada su upisivali samo pobjede, a večeras će jedan od njih upisati poraz, dok će drugi osvojiti titulu prvaka. Sledi nam MMA borba za pojas prvaka i to do 70 kg. Pozivam borce u centar ringa. Znate pravila, borite se čisto, slušajte moje naredbe kroz cijelu Bosnu. Pozdravite se, natrag. Ponovno, Ilija Lučić, sudac u ringu. Da, ovo je ta prva od tri večerašnje borbe za pojas prvaka, odnosno Nikola Janković, Ivan Nikolin u MMA borbi do 70 kg. Odmah tu problemi za Ivana Nikolina i to će biti kraj. Kakav meč, odmah je tu došlo, čini se, do ozljede. Nikolin završio na parteru i praktički meč ide kraju, a da gotovo nije ni počeo. Čeka naravno Nikola Janković u svom kutu, a je li tu moguće da je izletio, iskočio zglob Ivana Nikolina. Vidjeli ste ovu njegovu ljutitu reakciju. Evo, šteta prije svega zbog te ozljede, ako je o njoj riječ. Definitivno dva mlada borca pred kojima je još puno mečeva, puno borbi. Rekao sam, nijedan ni drugi još na početku svoje karijere ne znaju za poraz. Ali evo, idemo vidjeti ako se ovdje nešto da primijetiti. Da, tu praktički bez udarca je bila ova prva runda, njeno otvaranje. Jedan tamo pokušaj low kicka Ivana Nikolina i šteta za ovaj meč. Naravno, prije svega želimo što skorije oporavak Ivanu Nikolinu, a ima li tu još eventualno pokušaja da ovaj meč nekako se nastavi ili je, što se ovog meča tiče, priči došao kraj. A da, djeluju razočarano obojica zbog ovakvog raspleta. Naravno da to nitko nije mogao očekivati, nitko ovo nije mogao predvidjeti. Evo, pojas za naslov Golden Fight prvaka u MMA u kategoriji do 70 kg uzima Nikola Janković. Pobjednika. A pobjedu u petoj borbi večeri odnosi Nikola Janković! S obzirom na to da je ovo bila i borba za pojas, pozivam gospodina Ivana Lovrića, direktora CIOS Cargo Grupe. Nadam se da nam je gospodin Lovrić, evo ga, tu je, koji će nam pomoći uručiti pojas našem pobjedniku. Evo ga, možemo slobodno dobiti malo glazbe od našeg pobjednika kako bi uveličali ovaj svečani trenutak za našeg Nikolu. Naravno, čestitke Nikoli Jankoviću. Ovo je pobjeda, također pobjeda, sastavni dio MMA, sastavni dio ovog sporta. Nikola Janković dolazi do šeste pobjede u svom šestom nastupu. Nikola,
unaprijed i vjerujem da mi sam nisi računao da će biti ovako kratko. Što se točno dogodilo, ja nisam ni vidio. Pa eto, nažalost, ozljeda protivnika. Svi znaju da sam ja najbolji mladi borac, ali to je nebitno. Želim se zahvaliti ovim tu ljudima. Oni su uvijek bili uz mene i hvala vam. Dame i gospodo, molim se veliki pljesak za Nikolu Jankovića! Evo, kratak i jasan bio je Nikola Janković. Zahvalio se naravno ljudima iz svog kuta. Uzima pojas Golden Fight prvaka u MMA-u do 70 kg. Ide dakle taj pojas Jankoviću, njegov MMA je tim Belišće.